Idemo na Orebić, upravo smo u trajektu. Imamo svoju premijeru na Orebiću. Pratim mlad cura Aleksi koju mi dotično. Ali je bilo gušte igrati nekog tako neposrednog, slobodnog i opuštenog. Pošto se i živjela. Dođite se zabaviti, dođite opušteno. Mislim da smo uspješno napravili jedan feel good film. Aleksi! Film je bio odličan, jako sam oduševljena i želim puno uspjeha za film Aleksi. I thought she looks like a good actress. She handled herself well. Ja sam oduševljena sa filmom i želim da dobije Oscar Aleksi za taj film i režija je super. Hura! Film je bio odličan. Slažem se. Pretty well done.